Javljeno iz predsjedništva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se danas naciji povodom nemira koji su se sinoć dogodili ispred Skupštine Srbije u Beogradu i pričao šta će biti sa policijskim časom koji je najavio dan pre. Otvaramo nove COVID bolnice, nemamo više mesta. Nisam za zabranu mere kretanja. Ne znam kakve će mere doneti sutra Ana i Lončar, ali verovatno neće biti policijskog časa, zaključio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u javnom obraćanju.